U Brusa bez istana u Sarajevu otvorena je izložba Istočno od zapada, zapadno od istoka, rukopisna ostavština doktora Safetbega Bašagića. O ovoj vrlo značajnoj izložbi, ali i predstojećim susretima Bošnjačke zajednice kulture Preporod, u nastavku ćemo sa predsjednikom Preporoda, Sanjin Kodrić, ovoga jutra s nama. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pažnji, pozivu, mogućnosti da govorimo o ovim važnim temama. Evo, krenimo od izložbe koja je od 20. septembra otvorena za javnost ovdje u Sarajevu. U više navrata isticalo se da je riječ o unikatnoj izložbi. Zbog čega je ona zapravo unikatna? Uistinu je unikatna, uistinu je ekskluzivna, ne bi bilo pretjerano reći ni da je spektakularna. Riječ je o izložbi Bašagićeve bibliotečke građe koja je 1924. godine pohranjena u Univerzitetskoj biblioteci u Bratislavi, a koju je 1997. godine UNESCO upisao na prestižnu svjetsku listu svjetske dokumentarne baštine pamćenje svijeta. Ta lista je osnovana tek te godine i među prvim upisima na toj listi bila je Bašagićeva zbirka iz Bratislave. Danas, evo toliko godina kasnije, na toj listi nalazi se svega 400 i nešto objekata baštine ovoga tipa. Dakle, čime je ona to zaslužila? Ta zbirka sadrži čitav niz vrlo važnih, prije svega rukopisa. Mnogi ti rukopisi su unikati, većina su rariteti, postoje autografi. To su rukopisi velikih imena, kako bi rekao Bašagić, orientalnog istočnog Parnasa, velikih imena orientalno-islamske kulture i civilizacije iz svih oblasti, počev od filozofije, teologije, prirodnih oblasti, matematika, astronomija i naravno književnost, pri čemu je ona za nas posebno značajna jer se to u zbirci nalaze neka vrlo rijetka, čak unikatna, raritetna dijela, autografi nekih od najznačajnijih bošnjačkih književnih stvaralaca na orientalno-islamskim jezicima i jedan korpus Alhamijadu tekstova. Dakle, jedna zbirka koja je nastala u Bosni krajem 19. i početkom 20. stoljeća, koja je stjecajem okolnosti, možemo reći, srećom završila u Bratislavi, dakle, tako je i sačuvana, a koja je svjetska vrijednost. I vidite, kako mi ne znamo o sebi. Dakle, ona je već 100 godina tamo, ponešto smo saznali, pogotovo nakon 97. godine, kada je UNESCO proglasio svjetskom dokumentarnom baštinom, ali mi i dalje zapravo nismo svjesni kakav dragulj mi imamo, evo, danas, hvala dragom Bogu, ovdje u Sarajevu. E sad, koliko svi oni koji posjete izložbu, koji pogledaju tu zbirku iz same zbirke mogu saznati zapravo o samom Bašagiću i koliko danas mi generalno dovoljno dobro poznajemo rad i sve to što je taj čovjek ostavio iza sebe, a zaista bio je vrhunski intelektualac. Sjajno ste rekli, svaka čast. Dakle, Bašagića mi često vrlo simplificirano svodimo samo na pjesnika nekog s kraja 19. početka 20. stoljeća. On je dakle bio vrhunski intelektualac, stožerna figura i bošnjačke, uopće bosansko-hercegovačke kulture, društva s kraja 19. i početka 20. stoljeća. Pokretač mnogo toga u našem društvu uopće. Između svega ostalog, mi u bošnjačkoj zajednici kulture Preporod s razlogom ističemo i ponosimo se da je on naš utemeljitelj, jel, 1903. godine, naš prvi predsjednik, bio je i član, podpredsjednik, predsjednik Bosanskog sabora u Austro-Ugarskog prvog našeg parlamenta, bio prvi bošnjački doktor nauka i sada kad bismo nabrajali šta je sve uradio, puno bi nam vremena trebalo, ali je bio pokretač, nosilac progresivnih pojava u našem društvu. A kada je reč o samoj izložbi, izložba može to pokazati jednim značajnim dijelom. Tu su dakle legende, tu su prateći materijali koji tu izložbu približavaju. Ono na što se mi ponosimo, što nas zaista čini sretnim, jeste to da će ovu izložbu, zahvaljujući našoj saradnji sa Ministarstvom za odgoj i obrazovanje kantona Sarajevo, do 10.10. do kada traje izložba, posjetiti oko 20.000 učenika iz kantona Sarajevo. Nažalost, samo kanton Sarajevo, ali to je dakle ogromno, što je velika stvar. Neka će djeca prvi put ući u muzej i vidjet će ovu zbirku koju zaista se mora vidjeti. Ima gužvi, dakle ja to moram kazati. Poneki su se možda i žalili. Imamo jednog sindikalistu ovoga školskog koji se žali na te gužve, pa ja ga pozivam da pomogne svojim kolegama u organiziranju, dakle, tih đačkih posjeta. Je velika je stvar kada dijete koje nikada nije ušlo u muzej
dođe i pogleda da kod tu zbirku. To je nešto, pored svega drugog, velikog i važnog, što smo u vezi sa ovom izložbom uradili, to da djeca dolaze gledati takvu vrijednost, da će se toga jednog dana sjećati, to je dakle ogromna stvar. Izložba dakle ostaje otvorena do 10 svakim radnim danom od 9 do 17, subotom od 10 do 15 sati u Brusa Bezistanu u Sarajevu. Evo, vjerujemo da će uz ovaj zaista veliki broj djece i što veći broj građana doći da je pogleda, kako onih koji žive u Sarajevu, tako i onih koji dođu sa strane u glavni bosansko-hercegovački grad. Drugi povod za vaše gostovanje ovdje kod nas ujutro za sve jeste jedan događaj koji će uslijediti sutra u Travniku. Da. Evo, opet moram reći još jedan veliki događaj, za nas jako važan. Riječ o našim susjetima koji jesu uobičajeni svaki put, svake godine u nekom drugom gradu. A šta je ovdje posebno? Što ćemo prvi put nakon obnove rada i djelovanja Bošnjačke zajednice kulture Preporod 1990. godine položiti kamen temeljac za jedno naše novo zdanje, za naš dom kulture u Travniku, jednu prelijepu građevinu koja, kao i sve drugo što mi radimo, treba služiti društvu, za sreću doma i naroda. Dakle, to je naš moto, Bašegić je inače stih, jel? Treba služiti u konkretnom slučaju lokalnoj zajednici i evo, mi ćemo uložiti maksimalno napore da u neko dogodno vrijeme Travnik dobije jedan reprezentativan kulturni prostor. Jesu li zacrtali neke rokove? Rokove imamo, zapravo želje imamo. Mali novca. Ali uvijek je dakle novac u pitanju. Ali vidite, mi vjerujemo u svijest. Pokušat ćemo pobuditi dakle tu svijest kod ljudi. Jesmo tako između dva svjetska rata izgradili brojne naše đačke domove širom Bosne i Hercegovine. Naše škole smo imali između dva svjetska rata. Imali smo studentske domove u Beogradu i Zagrebu. Dakle, danas su oni aktivni, nažalost nisu naši, to je oduzeto. Obrazovali, vjerovali ili ne, 2/3 bošnjačkih intelektualaca, intelektualki, što posebno naglašavam, do Drugog svjetskog rata. Tad je bilo jako teško i sad nije puno lakše, ali jeste lakše u nekim segmentima i nadam se da će biti svijesti i savjesti da to napravimo. Još je puno tu stvari. Objavljujemo izradu još jedne opere. Kažem još jedne jer javnost, pretpostavljam, zna da mi već 3 godine radimo na prvoj bosansko-hercegovačkoj kraljevskoj operi Tvrtko kralj bosanski, koja će, ako Bog da, biti preizvedena 29. novembra ove godine povodom Dana državnosti Bosne i Hercegovine pod visokim pokroviteljstvom Denisa Bečirovića, člana predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine i premijera federacije gospodina Nermina Nikšića. Kompozitor je najznačajniji kompozitor novije generacije, naš Amar Jažić, libretist Muamer Kodrić, pjesnik, a sad se dešava po romanu Ljetopis o kralju Cvrtku Jasmine Imamovića i to je prva opera. A druga opera koju radimo jeste sad nešto potpuno drugačije, mono opera Ilhamija. Dok je ova prva kraljevska opera klasična opera Wagnerovskog tipa sa nekom slavenskom dušom i bit će zaista jedan kulturni spektakl, nadam se ako Bog da, i društveni spektakl, jer to je važno u društvenom smislu. Ova mono opera Ilhamija bavi se jednom tradicionalnom temom, ali na jedan vrlo savremen način, i tu je kompozitor, jedno novo muzičko ime u svijetu umjetničke muzike, Benjamin Ribić. Dakle, evo, i to ćemo obnarodovati kao projekt sad u Travniku, sutra ako Bog da. Odlično. Radite zaista sjajne stvari. Vi ste i dobitnik priznanja medalje, odnosno za međunarodnu saradnju Together We Built Bridges. Dobili ste je od ambasadora Slovačke Republike u Bosni i Hercegovini. I moje posljednje pitanje, sad pošto ste tako lijepo pričali o toj kulturi, tradiciji, svim tim lijepim stvarima koje radite, dakle, saradnja, zajedništvo, izgradnja, mostovi, povezivanje, poznato je da Preporod, benevolencija, prosvjeta odlično sarađuju, također rade i zajedno. Napredak, ja izvinjavam se, zaboravila sam napredak, dakle da sjajno radite zajedno, sarađujete, iznjedrili ste zajedničke projekte. Je li to, gospodine Kodriću, je li to recept? Jeste. Ja sam hvala na spominju. Za ovu našu Bosnu i Hercegovinu. Apsolutno, evo, štedimo vrijeme. Ja sam zaboravio na tu medalju, iskreno, jer toliko puno radimo, toliko posla imamo i hvala vam na spominjanju. Da, gradimo mostove jer mi vjerujemo da je u kulturi identitet
identitet svakog naroda, to je apsolutno tako, ali isto tako da kultura povezuje ljude i narode. I dakle, saradnja temeljnih organizacija kulture naroda Bosne i Hercegovine koju imamo, naših bratskih, sestrinskih organizacija, uistinu je bratska, sestrinska, i mi pokazujemo da Bosna i Hercegovina jeste zapravo moguća. To ne bi trebalo biti čudo, ona postoji 1000 godina. Mi samo našim radom, našom otvorenošću, našim međusobnim poštovanjem, uvažavanjem, posvećenošću, vrijednostima, pokazujemo mogućnosti oporavka, ozdravljenja našeg društva, i to nam je nužno, pazite. Imamo čudesnu zemlju, čudesnu kulturu, čudesnu tradiciju, čudesne vrijednosti. I sad sve to uništavati, šteta je. Kako bi narod rekao, grehota je, ne smijemo da to raditi, trebamo se povezivati, da. Trebamo to graditi. A najveća medalja za sve nas, jeste zapravo naša saradnja. To da mi vjerujemo jedni drugima, da smijemo slobodno govoriti jedni u ime drugih, i da zapravo nikakvog podozrenja nema između nas osim jedne prisnosti saradnje. I čak i kad je teško, jer možda će uslijediti, evo, u slučaju nekih od ovih organizacija, neki teški trenuci, ne bi sad o tome govorio u javnosti, možda se nešto, nadam se, i promijeni, i tad smo zajedno. I tad smo zajedno, uvijek smo zajedno. I nastavite tako. I hvala vam za sve što radite, i hvala i vama što ste došli u jutarnji program Televizije Bosne i Hercegovine. Hvala puno vama lično i Bosansko-Hercegovačkoj radio televiziji, koja vrijedno, posvećeno prati naše aktivnosti. Nama je jako važno da to bude vidljivo, jer mi radimo za sreću doma i naroda. Nema na čemu, hvala još jednom što ste došli. Sanjin Kodrić, predsjednik Bošnjačke zajednice kulture, bio naš gost u jutarnjem programu Televizije Bosne i Hercegovine.